Danas se u Zagrebu dogodio stravičan incident koji je šokirao cijelu regiju. U osnovnoj školi Prečko 19-godišnji napadač povrijedio je 6 djece i učiteljicu, dok je nažalost jedan 7-godišnji dječak podlegao povredama. Očevici kažu da je napadač prvo ušao u razred 1. razreda, gdje je napao djecu. U hodnicima škole zavladala je panika. Djeca su u strahu bježala, dok su roditelji, koji nisu znali gdje se njihova djeca nalaze, doživljavali trenutke užasa. Učiteljica je teško povrijeđena i liječnici joj se trenutno bore za život. Prema informacijama iz Klaićeve bolnice, 2 dječaka, starosti 11 i 7 godina, primljena su s više ubodnih rana, ali su srećom izvan životne opasnosti. Nakon napada, 19-godišnji napadač je pobjegao u obližnji dom zdravlja, gdje se zaključao u toaletu i pokušao počiniti samoubistvo. Policija je brzo reagirala i spriječila ga u toj namjeri. Očevici su izjavili kako je prizor u toaletu bio šokantan, pun krvi. Tragedija je duboko pogodila sve, a policija je potvrdila da je napadač priveden. Motiv ovog stravičnog napada za sada nije poznat, dok istražitelji nastavljaju rad na ovom slučaju. Naši misli su uz povrijeđene i njihove obitelji u ovim teškim trenucima.